Ovdje je prisutan onaj koji po vjernom očitovanju reče: vrijeme ima 2 dana, dan za tebe i dan protiv tebe. Kad je dan za tebe, ostavi hvalisanje i odreci se oholosti. Kad je dan protiv tebe, strpi se. Ne leti prije nego što ti izrastu perja. Tvoje srce je knjiga tvoga oka i pazi dobro šta ćeš zapisati. Onoga dana kad su nas priznali, tad se lampe iskradoše iz naših kuća da se upale na drugom kraju gdje nas čeka bolji svijet. Onoga dana kad su nas priznali, presjekoše nam pupčanu vrpcu. Sad nam i drhtati treba do onog svjetla da bi se razlo. Moj dobri brate, moja sestro, ljubavlju istrošena ova tijela od zemlje, kako li podnose udarce života. Ko grumen zemlje nas voda nosi sa izvora do morske obale. Kroz brzake, virove, plićake i klisure, od grumena sa izvora dođe samo sitni pijesak na morske obale. U tom kotrljanju čovjeku sve je dato, ali samo na trenutak. I srce, i snaga, i slabosti saznaćeš na kraju. Kad uzmu tvoju muku i drugom je daju, i uzmu tvoju dušu da je propitaju. A srce je kao vojnik, ali bez puške i bez bluze. Znaj, za drugi čin je duša na ovaj svijet donesena, da ustane na sabah i moli svakog trena. A snaga? Pa gdje su svi ti vladari silni, što po svijetu vladali su i vladaše ljudskim rodom, a ipak nestali su. Zlo ne može imati konačnu riječ. Zlo ne može imati konačnu riječ. S tim se još više čudim oholom čovjeku. Jučer bi kaplja sjemena, a sutra će biti lešina. Čudim se onome koji poriče drugi život, iako vidi i živi ovaj prvi. I čudim se kad se insan satra gradeći kuće prolaznosti, a zanemaruje kuću vječnosti. Ovako ili onako, nama valja susresti ono čega bježimo. Jer smrt je mjesto u koje život putuje. Cilj je pred nama, a iza nas je čas koji nas goni. Ko se nalazi na putu pravom, nek lahkoću sačuva.
Stignuće. Jučer živje smo jedni s drugima, danas smo pouka jedni drugima, a sutra ćemo se rastati. Svaki od nas nosi svoje breme i nek te ne žaloste neznalice. Šta ko čini, sobom nosi. Savjet je samo jedan. Allah. Ne pripisujte mu druga, jer sve je podčinjeno njemu i sve postoji po njemu. On je imetak siromaha svakog, dostojanstvo svakog poniženog, snaga svakog slabog i zaklon svakog tlačenog. On sluša govor svakog koji govori i zna tajnu svakog koji šuti. Allah upita poslanika: O Ahmede, znadeš li koji je životni put sretniji i koji je život trajniji? Poslanik odgovori: ne znam, o Bože. I tad Bog reče: sa svojstvom zaljubljenika, o Ahmede, učini svoju brigu jednom brigom i učini svoj govor jednim govorom i učini svoje tijelo živim koje nikada ne obuzima zaborav, jer ko god me zaboravlja, ne marim za njega u kojoj dolini strada.